I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u Altar Gaming, da ću vam pokazati top 5 aplikacija za snimanje ekrana, ovo je drugi dio. Na 5. mjestu je Screen Recorder. Znači evo ga Screen Recorder, ja ga sam koristio. Na 4. mjestu je Screen Chest. Evo ga. Na 3. mjestu je Red Screen Recorder. Na 2. mjestu je ADV Screen Recorder, znači jako dobra aplikacija. I na 1. mjestu je Mobizen Screen Recorder, znači to je ljudi najbolja aplikacija. To je bilo to ljudi, stiče ovog klipa, vidimo se neko sljedeće, lajkajte video, šerujte, subscribeujte na moj kanal, čao!